Kori Peru Punica kako on ne vodi previše računa o sinu Marku, kako je sva briga o njegovu odgoju spala na njezinu kćer, koja jadna puno novca troši na dijete. I da je vrijeme da se Pero već jednom trgne i makne onu zmiju s novčanika. Pero, isprovociran kao rijetko kad, jer ipak je u pitanju njegov novčanik, najprije misli ne upuštati se u unaprijed izgubljenu bitku s Punicom. A onda se, s dijaboličnim osmihom na rubu usana, slavodobitno obraća Punici. Da, da, imate pravo, puno ona potroši na dijete. I previše, a bez ikakva vidljiva učinka. Zbunjena Punica ne uspjeva niti postaviti protupitanje, a Pero nastavlja. Samo njezine kune ne odlaze za dijete našega Marka, nego za dijete, one puste travurine i splačine za mršavljenje. Ovaj dugouzlazni naglasak na dvije riječi istog oblika, ali različitog značenja, Peri je donio dva dana nepričanja sa suprugom i tjedan dana nepričanja s Punicom.